Bok, ja sam Maja, sam trenutno vršiteljica dužnosti koordinatorice volontera u Centru tehničke kulture Rijeka, umjesto naše Andreje, koja je na jednom posebnom zadatku, na zadatku majčinstva. I meni je pripala ta čast da se u ime centra zahvalim na dobivanju ove nagrade, ne samo Smartu, već i našim volonterima koji su nam omogućili da dođemo do ovog. Vama, Anđenja, Anđenja. Dobar dan, Branka iz Centra tehničke kulture vas zove. Trenutno imamo angažiranih 11 volontera u Centru tehničke kulture, znači volontera i volonterki različitih dobnih skupina koji djeluju kroz 5 programa i projekata. Ja sam Franjo, ovo mi je moje prvo volontersko iskustvo. Trenutno radim na osposobljavanju umirovljenika na rad na računalom. Ali vi taj mjer možete jednostavno naslijediti. Osim rada s umirovljenicima, uključit ću se i projekt grada sa kratkovidnim slijepim osobama, isto za osposobljavanje za rad na računalu. I osim toga razvio sam projekt za mlade koji će biti temeljen na game designu i level designu za videoigre. Znači, naši volonteri i volonterke u Centru tehničke kulture djeluju kroz različite programe i projekte kroz koje educiraju djecu, mlade, odrasle, umirovljenike u području informatike, robotike, ali i u području različitih društvenih programa. Hvala vam na nagradi organizator volontiranja za 2017. godinu. Posebno hvala našim kolegama koji su nas nominirali i još više volonterkama i volonterima koji su omogućili da kreiramo veliki broj uspješnih i zanimljivih, a nadasve korisnih programa za našu zajednicu. Hvala! Natalja.